Posebni ornitološki rezervat Veliki Pažut još je 1983. prepoznat kao biološki vrijedno područje i zaštićen je kao specijalni ornitološki rezervat, rasprostirući se na 700 hektara. Županijska skupština potom je 1998. donijela odluku o proglašenju posebnog zoološkog rezervata, kojim je onaj postojeći ornitološki proširen na 1000 hektara i prekategoriziran u posebni zoološki rezervat. Sve su životinjske vrste dobile status zaštite. Time je u rezervatu zabranjen lov na divljač, što je rezultiralo povećanjem njezina broja, te je pravila veliku štetu na poljoprivrednim površinama koje su bile dio rezervata. Kako bi se šteta smanjila, Vlada Republike Hrvatske 2011. iz posebnog zoološkog rezervata Veliki Pažut izdvojila je veći dio poljoprivrednih površina i prostor od 571 hektar proglasila pak posebnim ornitološkim rezervatom. Temeljna mu je uloga zaštita ptičjeg svijeta. To je jedno područje koje se nalazi u blizini ušća dviju rijeka, ušće Mure u Dravu, i to su jedne nizinske rijeke i smatra se da su to jedne od najočuvanijih nizinskih rijeka, ne samo evo u našoj županiji Koprivničko-križevačkoj, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi. To područje je i sastavni dio Natura 2000 područja. Ujedno se posebni ornitološki rezervat Veliki Pažut nalazi unutar većeg zaštićenog područja regionalnog parka Mura-Drava. Svrha zaštite je trajno očuvanje ornitofaune karakteristične za vlažna staništa i rijeke, kao i cijelog ptičjeg svijeta ugroženog na nacionalnoj i europskoj razini. Ovdje evo možemo susresti i crvenu kljunu i malu čigru, to je stanište bregunica, zatim tu su crne i bijele rode, kulik sljepčić, vodomar, čelarice, znači brojne različite vrste ptica, za koje neke su tu stanarice, a neke su tu znači samo u preletu ili neke dođu samo na zimovanje. Kako bi mi dočarali vrijednost staništa i bioraznolikost ovog područja, postoji poučna staza koja je jako dobro obilježena infotablama i pločama. Uz tu stazu koja prolazi znači regionalnim parkom i ulazi u područje Velikog Pažuta, nalazi se i infrastruktura namijenjena zaštiti prirode. To su dva vidikovca koji služe kao promatračnice za ptice. Osim spomenutih močvarnih staništa, tu su i vodotoci ispresjecani kanalima i starim rukavcima s pješčanim i šljunkovitim nanosima, niskim obalama i riječnim adama, što pogoduje raznolikošću biljnog i životinjskog svijeta. Zbog svojeg smještaja u pograničnom pojasu sa susjednom Mađarskom, sva su ta staništa izolirana, što je posebice važno za opisane proljetne i jesenje seove ptica, kao i njihovo zimovanje. Zimi svoj kutak tu u većim koncentracijama pronalaze divlje guske. Od gnjezdarica najviše ima divljih patki i liski. Ipak, čitava ornitofauna još nije u potpunosti istražena. Tu smo izgradili na jednom dijelu u Sjenicu i uz jedan vidikovac i prvu školu uz rijeku u Koprivničko-križevačkoj županiji, uz koju se nalaze i edukativne ploče, edukativni sadržaj, gdje posjetitelji mogu doći, gdje se mogu educirati o ovom vrlo vrijednom prirodnom prostoru. Mi kao ustanova održavamo terenske edukacije. I to za djecu predškolske i školske dobi. Kroz različite igre i slagalice nastoji ih se senzibilizirati da prirodu valja očuvati. Možda mi nemamo legendu baš koja je vezana direktno za posebni ornitološki rezervat Veliki Pažut, međutim imamo legende koje su vezane i koje su se pričale uz rijeku Dravu, a i uz rijeku Muru. Jedna od tih legendi i koju mi želimo interpretirati isto također jednu ciljnu vrstu Natura 2000 područja gornjeg toka rijeke Drave je priča o Dravskom vodenjaku. Dravski vodenjak je bio jedan čovjek koji je živio u rijeci Dravi. Ljudi su ga povremeno viđali, pogotovo kad su došli brati šibe s kojim su pleli brojne košare ili druge uporabne predmete na ovom području. I on je znao doći jednostavno i ogrijati se uz vatru. Bio je dlakav, zapravo šutio je, došao je i otišao. Također su ga znali vidjeti u virovima u rijeci Dravi, u pljuskanju vode.
I u 12 sati niko se nikad nije smio kupati u rijeci Dravi jer je on tada imao najveću moć da vas povuče u svoje poddravsko carstvo. Taj vodenjak zapravo nema neku veliku poveznicu sa velikim dunavskim vodenjakom ili velikim podunavskim vodenjakom, jer veliki podunavski vodenjak uopće nije dlakava životinja. Manja je od 13 do nekih 16 cm veličine, ali je zapravo vodozemac. Živi dijelom svog života u vodi, a dijelom na kopnu, baš kao i kralj Drave ili dravski vodenjak. Uz rijeku Muru i Dravu veliko je bogatstvo šuma, najviše onih nizinsko-poplavnih koje su ispresjecane kanalima. Prevladavaju bijela vrba, crna topola te crna i bijela joha. U kanalima i mrticama rastu lopoči i lokvanji s vodenom kugom i drugim biljkama. Na njih se nadovezuju tršćaci i visoki šaševi. Ima tu i 500 jedinki patuljastog rogoza i 20 kebrača, relikta ledenih doba. Obje su kritično ugrožene biljne vrste u Europi. Moram napomenuti da su to dvije vrste koje su vrlo rijetke, ovo je jedno područje Drave, je jedno od rijetkih staništa gdje te vrste još obitavaju, gdje se mogu naći. A one ovdje na ovom području se nalaze zahvaljujući ovom karakterističnom staništu. One mogu opstati na riječnim šljunčanim sprudovima. Naime, kebrač i patuljasti rogos s Drave su nestali prije više od 20 godina zbog prekomjernog uništavanja te iskorištavanja rijeke i njezine regulacije. Stoga su 2018. ponovno uvedeni na tri lokacije uz rijeku Dravu u Koprivničko-križevačkoj županiji. Ove vrste inače se smatraju indikatorima rijeka koje imaju prirodnu hidromorfološku dinamiku nanosa i promjenjivi oblik korita, a Drava i Mura još uvijek su takve. S obzirom da je rijeka Drava ima svoju dinamiku, ima i stvari koje su nepoželjne, koje se dešavaju u ovom području. Evo spomenut ću invazivne vrste. Njih ima stvarno dosta invazivnih vrsta, susrećemo na ovom području i evo u okviru projekta Life Restore for MDD imat ćemo jednu akciju, a to je uklanjanje invazivnih stranih vrsta radi sačuvanja aluvijalnih šuma. Ovdje je problem evo sa čivitnjačom ili amorfom, sa japanskim dvornikom, ovdje ima nešto i žljezastog nedirka, pa nešto ima i pajasena. Aluvij je inače rastresito i porozno tlo, a proces njegova nastanka započinje erozijom. Nastavlja se preoblikovanjem tekućicama te završava taloženjem, odnosno stvaranjem aluvijalnih sedimenata koje čine sitne čestice mulja i gline i one veće poput pijeska i šljunka. U projekt Life Restore for MDD, odnosno obnovu staništa poplavnih aluvijalnih šuma uz Muru, Dravu i Dunav, uključeno je 17 partnera iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Austrije i Mađarske. Neki partneri će revitalizirati pojedine rukavce, rijeke. Projekt je započeo u listopadu 2023. godine. On traje 5 godina. U tijeku je izrada studije koja će znači detektirati što sve ima na terenu, što treba ukloniti od tih invazivnih vrsta i na koji način to treba ukloniti. A sve kako bi se očuvala staništa aluvijalnih šuma na 20 hektara ovog osebujnog prostora.